kak su nas roditelji pripremali za sve što nam dolazi, puno bolje, ja mislim, nego danas što roditelji pripremaju svoju djecu. Nekak je danas, često radimo problem oko nečega što zapravo nije problem. Puno više opreza imamo oko svega. Ne damo uopće da neko na nekoj greški nešto nauči. Mislim da sam imao stvarno super djetinjstvo, super odgoj roditelja. Zapravo ne bih htio čak da meni moja kćer priušti neke stvari koje sam ja priuštio, nažalost, svojim roditeljima, i mislim da je cijela priča zapravo oko toga što mi danas radimo i kako radimo sa djecom je jako osjetljiva tema. Može se dogoditi doslovno da promijenimo nečiji život iz potpuno krivog uvjerenja. Ne?